Poštovani gledatelji, dobar već u emisiji 1 na 1. Čast mi je večeras u studiju dobrodošlicu zaželjeti našem dubrovačkom gradonačelniku gospodinu Matu Frankoviću. Dobar večer. Dobar večer i lijep pozdrav svim gledateljima Dubrovačke televizije. Evo zapravo prvi put u ovoj ulozi gostujete u ovoj emisiji. Kakav je osjećaj, koliko vam se život zapravo promijenio od onog trenutka iz predizborne kampanje do danas? Pa život se sigurno u potpunosti promijenio. Naime, brojni su problemi koje treba rješavati. Dakle, nema vremena za bilo kakav slobodni odmor ili tako nešto slično. Ali evo, 4 godine su pred nama je da pokažemo najbolje ono što znamo. Znate kako se ono događa sa premijerima na početku i na kraju jednog mandata, usporede slike, hoće li biti kod vas neke veće razlike? Po koja sjeda vlast više? A sjed ih ima i sada puno, tako da će ih biti sigurno još više. Jednako kao što je više i briga, ali evo, ono što smo stavili sebi za cilj je raditi predano za svoj grad i na kraju za 4 godine položiti račune. Jer vas iznenadilo nešto kad ste došli na novu poziciju? Je li ispalo teže, lakše, možda nego što ste mislili? Pa moram biti iskren, iznenadila me činjenica loše pripremljenosti projekata, odnosno činjenica da nismo imali uopće nijedan projekt gotov u onoj finalnoj fazi da mi možemo raspisati javnu nabavu, iako se to vrlo često u medijima znalo isticati, iako se vrlo često govorilo, znate, srušili ste proračun, pa nema doma umirovljenika, nema ovog, nema onog, a onda vi dođete u fazu da dom umirovljenika uopće nema riješenu tehničku dokumentaciju kako bi se mogla raspisati javna nabava, pa morate onda to raditi iz početka i tako dalje. Dakle, ta razina pripremljenosti projekata nas je iznenadila, odnosno nepripremljenosti, a s druge strane nas je iznenadila razina lošeg upravljanja tvrtkama u vlasništvu grada Dubrovnika, odnosno maćehinskog upravljanja, svašta su tu nešto pronašlo u tim revizijama i tako dalje, što je naravno sada podložno i svim ovim istražnim radnjama državnog odvjetništva i ostalih institucija pravne države, ali činjenica da se tim tvrtkama jako loše gospodarilo, da su brojne tvrtke u minusu, da smo izgubili velika sredstva od Hrvatskih voda, više od 16 milijuna kuna za vodovod. Tako da je to ono što me žalosti. Očekujemo svakog onog direktora i koji smo mi imenovali, ako ne možeš trčati za korist i u korist grada Dubrovnika, onda bolje stani sa strane pa čekaj neko drugo vrijeme. Dobro, dodirnut ćemo se mi i vodovoda i sanitata. Krenut ćemo zapravo sa malo političkim pitanjem, jer dosta smo vidjeli sukobe između HDZ-a i HNS-a u prošlom mandatu. Sad je na čelo HNS-a došao Miho Obradović. Je li on dobar vođa oporbe? Mislite li da on može predstavljati neku opasnost za vas? Pa ja u ovom trenutku ne vidim vođu oporbe, obzirom da bi bio vođa oporbe, da trebaš imati više oporbenih vijećnika skupljenih oko samog sebe. Dakle, gospodin Obradović je jedan jedini, ne znam je li ima klub, a ako ga ima, onda je vjerovatno sa ovom dvoje nezavisnih vijećnika, bivših HNS-ovaca. Međutim, ja mislim da je oporba važna u gradskom vijeću, jer oporba mora biti konstruktivna, naravno kad treba i destruktivna, ona mora biti glasna, mora upozoravati u činjenicama kad griješimo, dakle, nuditi nekakva rješenja, prijedloge i tako dalje. To je sve ono što se očekuje od oporbe, zato ja želim imati jaku oporbu, jer to je dobro za grad Dubrovnik, dobro je za demokraciju da se oporba razvija. Gospodinu Obradoviću želim puno sreće na novoj funkciji, da pokuša popraviti onaj negativni imidž koji je HNS stvorio proteklih godina u gradu Dubrovniku i da on pokuša odvesti HNS u nekakvom drugom, novom, poštenijom smjeru. Može li on probuditi SDP koji se nekako spava zimskim snom ili kako su neki komentirali da jednostavno nije više to ta oporba? Zato sam spomenula baš HNS kao neku oporbu. Pa mislim da je SDP kao stranka znatno jači. Jasan je potencijal SDP-a, SDP-ovih birača na području grada Dubrovnika, pa i diljem Republike Hrvatske. Ne možete tu stranku gasiti, ona je jednostavno taj lider ljevice u koju građani prepoznaju i kao tako vjerujem da će evo i oni na svojim skorašnjim izborima dobiti svoga lidera, predsjednika gradske organizacije. Imate li koga u vidu možda ko bi to mogao? Ne znam, čak ne znam ni ko se tu kandidirao sve skupa, ali želim i njima puno uspjeha. Dakle, što su oni jaki i što su oni jači, onda smo zajedno jači. Jer kad vi imate lošu oporbu, onda ih i ne doživljavaju previše
ni u svojim središnjicama i onda sve to skupa, dakle, ne možemo postići onaj sinergijski efekt koji možemo postići u trenutcima bitnim za grad Dubrovnik, kad trebamo se svi uhvatiti za jedan štap i reći evo mi smo ti koji stojimo iza grada Dubrovnika, ali onda ovi drugi moraju znati jasno da iza toga stoji ozbiljna, kvalitetna većina, odnosno ozbiljne i kvalitetne stranke na području grada Dubrovnika. Zato mi želimo uistinu jak i HNS, ali jak i SDP. I činjenica da dolazi do smjene generacija, Hrvatska demokratska zajednica je upravo ta koja je pokrenula tu smjenu generacija vodećih političara na području grada Dubrovnika. Dolazi vrijeme za neke nove ljude, mlađe ljude i vjerujem da su one ideološke teme daleko iza nas, da u ovim trenucima možemo i trebamo razmišljati samo o budućnosti našega grada i kako najbolje pozicionirati grad Dubrovnik na karti Republike Hrvatske. Dobro, donedavno nas je baš dosta ovako medijski zabavljao taj sukob između vas i donedavnog gradonačelnika Andra Vlahušića. Jeste li u kakvom kontaktu s njime? Jeste li komunicirali kako? Ja sam se čuo jednom ili dva put od izbora sa gospodinom Vlahušićem i to je to. On se prepustio nekim svojim poslovima, ne znam točno ni što radi, niti je na meni da istražim s čime se gospodin Vlahušić bavi. On više nije gradonačelnik grada Dubrovnika, nije politički akter. Niste ga pitali za neke stvari. Rekli ste da je nešto bilo nedovršeno, pa niste ga pitali možda zašto je to tako, a tvrdio je drugačije. Pa nisam, nije bilo prilike, ali pitao sam neke od njegovih suradnika. Dakle, oni su mi davali neke odgovore koji su mene interesirali i to je to. Dakle, gospodin Vlahušić kad je započinio svoju karijeru na mjestu gradonačelnika, proveo je gotovo pa godinu dana osvrćući se na bivšu vlast. I na taj način je u biti izgubio godinu dana. Ja nemam vremena za to, niti se želim osvrtati konstantno na ono što su radili oni prije mene. Mene interesira budućnost i kako na najbolji, najkvalitetniji i najbrži mogući način riješiti određene probleme naših sugrađana. Evo, čim ste došli zapravo na poziciju gradonačelnika, najavili ste reorganizaciju gradske uprave. S time ste i krenuli. Međutim, čini se da to još uvijek nije gotovo. Imamo neke pročelnike koji još uvijek imaju tu titulu, to je taj predznak, privremeni. Dokad će to biti? Dakle, ono što smo napravili, usvojili smo reorganizaciju gradske uprave. Sada prije 7-8 dana je završena i cijela sistematizacija gradske uprave, jer je bilo potrebno onda sukladno toj reorganizaciji posložiti i cijelu sistematizaciju. I taj dio je završen. Sad se pišu nova rješenja novim djelatnicima koji su unutar postojećih struktura promijenili svoj odjel. Kad taj dio posla bude zatvoren, onda se raspisuju natječaji za pročelnike. Velik broj pročelnika je već promijenjen. Dakle, dio starih pročelnika su preuzeli neke nove dužnosti. Dakle, ide to nekim svojim tijekom. Ja vjerujem do kraja godine biti će i raspisani i okončani svi natječaji za pročelnike. I svakako je ona 2018. godina prva pravog proračunskog mandata kada će svi pročelnici moći pokazati što su, tko su, koliko znaju, koliko mogu naravno napraviti za korist grada Dubrovnika. Što vas je najviše nagnalo da promijenite nekog pročelnika? Je li to bila neka greška njegova ili neki rad kojim ste bili nezadovoljni? Pa ja se nisam osvrtao na pojedinačne slučaje pročelnika. Ja sam, dolazeći na mjesto gradonačelnika, znao da je potrebno da sa sobom doveden određeni broj ljudi, tim ljudi koji će mi jamčiti izvršenje navedenog programa. Ono što je najvažnije, nijedan od pročelnika nije ostao na cesti. Dakle, svi oni su dobili neke druge pozicije, većinom su to zamjeničke uloge. Hoće li imati svi posao za raditi nešto? Jer hoće, ipak naravno da hoće. Dakle, gradska uprava može i treba biti motiviranija i treba biti brža i efikasnija, učinkovitija i treba vršiti konstantan pritisak da upravo takva i bude. 4 godine su kratke, brzo dođe kraj mandata i puno toga je pred nama što treba napraviti. Uvjeren sam da sa novim pročelnicima, a dio njih naravno ostaje i starih, ali i u kombinaciji jednog tog iskustva koji su dosadašnji pročelnici imali sa novim pročelnicima, da ćemo postići jednu dobru sinergiju. Dakle, iza nas je i period u kojem mi nismo imali ni jedan jedini sudski spor radno-pravni između pročelnika i grada. I to treba naznačiti, dok su neki prije mene imali značajne sudske sporove koji su još uvijek u tijeku. Mi smo sve to na mirne, na lijepo riješili. I uistinu, evo, još jednom bi se zahvalio svim tim ljudima koji su radili
za grad Dubrovnik, predstavljali grad Dubrovnik i koji su prepoznali politički trenutak i evo, prihvatili dati mandate na raspolaganje. Mislim da je i tu grad Dubrovnik jedinstven u Republici Hrvatskoj, jer kad pogledamo neke druge velike gradove, evo, u Splitu je primjerice bila primopredaja dužnosti, nije se promijenio još ni jedan jedini pročelnik. Niko se nije promijenio, upitno izglasavanje proračuna, imaju problema, dok u Dubrovniku imamo jednu stabilnu političku situaciju koja jamči realizaciju projekata. To je ono što je ključ našeg mandata. Mislite li da bi sve te promjene mogle nekako i usporiti rad gradske uprave? Jer ako su neki pročelnici već dovoljno upućeni, hoće li novima trebati poprilično vremena? Neće, jer važno je da posložiti sustav. Posložili smo ga hijerarhijski sa jasnim zonama upravljanja, jasnim odgovornostima i u konačnici ono što želimo maknuti je da je ovo one man show. Ovo nije one man show, sa gradonačelnikom ili bez njega sustav funkcionira, odjeli rade i to je ono što je mene interesiralo i to je ono što smo počeli provoditi, što je već pomalo zaživilo. Nije to do kraja savršeno onako kako treba biti, ali sam uvjeren da nakon godinu dana ćemo moći reći da u potpunosti sustav funkcionira bez obzira na tu jednu čelnu osobu i onaj budući ili buduća koji dođe za mene će sigurno naslijediti sređeni sustav postavljen jasno hijerarhijski upravljanjem na način da svaki segment u potpunosti kontrolira jedan drugoga. Što po tim mislim? Primjerice, kad odlučite izgraditi određenu školu, evo poput područne škole Montovjer, znači vrijednost radova je 35 milijuna kuna, nakon što projekt bude završen, on više ne ostaje u tom odjelu, on ide u novi odsjek javne nabave, tamo se izabire izvođač. Dakle, ovaj prethodni odjel uopće nema veze sa odabirom izvođača. To je sasvim zapravo drugačiji sistem. To ćemo vidjeti tako u roku dakle, od godine dana. To je takozvana klackalica koja onda jedna kockica gura drugu kockicu i na takav način je nemoguće zaustaviti sustav. Vidjet ćemo kako će funkcionirati. Za godinu dana se vidimo, a možda i ranije naravno u ovom istom studiju. Pitali su vas više puta, evo pitam vas i ja sada, koliko ste ljudi zaposlili u gradskoj upravi od dolaska na vlast? Pa točno sad da vam rečem koliko smo ljudi zaposlili brojkom, možda nekih 5-6, ne više od toga, u samu gradsku upravu. Na dakle, određeno ili na neodređeno? Svi pročelnici, odnosno osobe koje su prešle iz Županije Dubrovačko-neretvanske su tamo bili u stalnom radnom odnosu i bez natječaja su prošle u grad Dubrovnik. Dakle, onda to su osobe koje nisu išle na natječaj, nego se samo transferirali. Onda smo, zaposlio sam tajnicu, dakle prvim danima dolaska, osoba koja je volontirala u početku, kasnije se zaposlila za tajnicu i to smatram opravdanim obzirom da se radi o osobi od mog visokog povjerenja. Sljedeće, zaposlili smo komunalne redare, 5 komunalnih redara. Raspisali smo natječaj za 6. ali javilo se velik broj ljudi, ali nisu ljudi imali potpunu dokumentaciju i nažalost nismo zaposlili onoliko koliko smo željeli. I trebali smo zaposliti 2 prometna redara, ponovno isti problem, ljudi nisu popunili dokumentaciju kako treba, zaposlili smo samo jednog prometnog redara. I nedavno smo raspisali natječaj za 2 čistačice, ponovno se javilo tu 10 ljudi, ali opet isti problem, ljudi ne znaju popuniti ispravnu dokumentaciju, odnosno predati ispravno. Što se onda događa? Poništi se pa se opet raspiše? Ne, nego oni koji su udovoljili, dakle onda oni idu u daljni proces. To su procesi na koje ja realno nemam nekakvi utjecaj i možemo slobodno u nekoj drugoj emisiji donijeti sve te imena ako želite, to ja ništa ne skrivam. Dobro, nećemo imena ljudi da ih javno dakle, eksponiramo. Dakle, tu se ne radi o ljudima koji su članovi Hrvatske demokratske zajednice, ako ima koji ja o tome u ovom trenutku iskreno nemam saznanja, ali obično su to ljudi koji su evo željeli obavljati te jedne vrlo teške dužnosti komunalnog redara i prometnog redara i takvih nam treba još. Posebno nam treba još najmanje 5-6 prometnih redara. Biti će još dodatnih zapošljavanja u upravnom odjelu za infrastrukturu. Tu nam treba diplomiranih inženjera građevine i arhitekture. Dakle, to onoga što nam nedostaje, što nedostaje gradu Dubrovniku. Raspisat ćemo natječaj. Evo ja i ovim putem pozivam sve one koji su zainteresirani da se jave na natječaj. Mi možemo ponuditi plaću onoliku kolika jest, ona nije
konkurentna u odnosu na tržište i ono što građevinske tvrtke mogu dati, ali ona je sigurna, stabilna i mislim da je za mladu osobu to jedna dobra startna pozicija. Evo, dakle, nadamo se da vas je čuo neko ko ima upravo tu spremu. No moramo dalje. Ono što je zanimljivo, otkako se došli na vlast, neke su vas stvari najviše obilježile. Ono što je odjeknulo u medijima je bilo to oduzimanje javne površine ugostiteljima. Bilo je to prvo ovako baš obračunavanje sa ljudima od kojih zapravo živimo, jer ugostitelji imaju dosta bitnu ulogu u samom Dubrovniku. Oduzeli ste određene stolove, odnosno ne vi osobno, nego po vašoj naredbi. I što se sad događa? Hoće li se nekima to produžiti? Jesu li oni poslušali? Jesu li počeli slijediti pravila grada ili kako? Dakle, ja sam samo poštivao odluke grada Dubrovnika, odnosno našeg komunalnog redarstva. Nakon što je komunalno redarstvo izvršilo uvide, više puta kaznilo određene gospodarske subjekte koje posluju na području povijesne jezgre, utvrdili su kako su opetovano kršili pravila grada Dubrovnika i kao sljedeća kazna je bila oduzimanje javne površine. Tu javnu površinu smo oduzeli svima onima koji su kršili pravila grada Dubrovnika. Bio je rok od 7 dana. U roku od 7 dana su se morali vratiti i resetirati na početne postavke. Sada su ponovno dobili ugovor. U slučaju ponovnog kršenja kazne, onda im se oduzima javna površina na mjesec dana. Pa ponovo onda za mjesec dana mogu zatražiti dobivanje javne površine i ukoliko posljednji put prekrše, onda će im se trajno oduzeti javna površina. To su pravila koje grad Dubrovnik odavno ima. Zašto se ona do sada nisu provodila, ja to ne znam. Međutim, ja ih želim strogo provoditi. Dakle, svi gospodarski subjekti na području grada Dubrovnika, tu prije svega mislimo na ugostitelje, imaju jasno potpisane ugovore sa gradom Dubrovnikom sa jasno istaknutim parametrima. I ako je tu određeni broj kvadrata naveden i određeni broj stolova i stolica, onda ne može biti jedna stolica više. Što su onda kršili najviše? Dakle, to vezano za brojeve stolica, pa, za površinu? Kršila se, dakle, jedan ugostiteljski objekt je kršio konstantno puštanje glazbe na otvorenom javnom površini. To je bio Trubadur. Dakle, izvodili su glazbu u popodnevnim satima, što nije dozvoljeno, a ostali su imali više stolova nego što je to propisano pravilnikom, odnosno ugovorom kojeg su potpisali sa gradom Dubrovnikom. Dakle, nikome nećemo oduzeti ni kvadrata površine ako poštuje ugovor grada Dubrovnika. Samo to tražimo. Dakle, znate kako reču? Svak kaže, ja zauzeo samo veliko. Onda sam ja rekao, ok, ajmo vas sad sve skupiti na jedno mjesto, na Stradun, pa ćemo vas porediti, pa vi stavite svaki po veliko ruku. Pa će to ispast cijeli Stradun. Dakle, toliko ste uzeli javnog prostora građanima grada Dubrovnika i zloupotrebili povjerenje grada Dubrovnika. Jeste imali kakvih problema zbog toga? Jer opet nekome ste oduzeli stolove i stolice, što znači praktički čovjek je u gubitku, je li, u tih 7 dana? Nisam ja imao nikakvih problema jer mu nisam ja oduzeo stolice, nego ih je sam sebi oduzeo. Dakle, kad poštuje odluku grada Dubrovnika, onda nema problema. Ako radi sebi u štetu, onda sam sebi oduzima stolove. Vrlo jednostavna priča i toga ćemo se držati čvrsto. Iduće godine ćemo provoditi konstantne akcije provjere kontrole javnih površina. Ja ću sam sudjelovati u navedenim akcijama jer želim da odmah od proljeća krenemo i tako da u 6. mjesecu možemo reći grad uredno funkcionira, sve uredno funkcionira na tjednoj bazi. Želim izvještaj kontrole svih ugostiteljskih objekata u gradu Dubrovniku. Zato smo zaposlili dodatne redare i ako ih je potrebno još ćemo ih zaposliti. Jer oni su ti koji onda omogućuju ono što nam treba, a to su sigurne, prohodne ulice. I onako stolova u gradu ima previše. I još onda na to previše bi trebali još malo staviti. Sada, ako se uvede red na te ulice, na primjer u povijesnoj gradskoj jezgri, bili se onda treba uvesti red i na same prometnice? Jer obračunali ste se s ugostiteljima, hoćete li se na isti način obračunati s taksistima koji isto tako često krše pravila? Naravno, taksisti krše pravila na gotovo dnevnoj razini. Ja sam i prije, mislim da je bio petak ili subota, zvao pročelnika da pošalje prometne redare na područje platoa iza grada, gdje taksisti ponovno parkiraju svoja vozila na prometnici i misle da su šerifi u ovom gradu. I ne samo to, nego ćemo njima oduzimati pravo korištenja taksi stajališta. Sada krećemo sa uređenjem taksi stajališta. Ugradit ćemo kamere, ugradit ćemo čitače
registarskih oznaka, tako da onda znamo ko kad ulazi i izlazi sa naših taksi stajališta i na taj način ćemo uvesti reda i u tu djelatnost. Vidimo, evo, vizualno su se sad svi već vozila sredili, uredili, sad već je lakše prepoznat ko je taj koji je kršitelj pravila. Uskoro ćemo potpisati ugovore sa općinom Župa, Dubrovačka općina, Dubrovačko primorje. Oni će vizualno imati identična vozila, osim u razlici je grb. Grb grada Dubrovnika neće biti na njihovim vozilima, nego grb njihovih općina. Upravo zato da bi lakše ljudi mogli identificirati s kojim su se vozilom kretali, a kako bi mi mogli spoznati koliko takvih vozila, odnosno kolika je potreba takva vozila uopće se kreću na području grada Dubrovnika, a manje se koriste u okviru svojih općina. Vidimo da Župa raste, ekspandira, ima velik broj gosti, tako da vjerujem da i taksi vozila će uskoro napustiti njihova grad Dubrovnik i isključivo voziti na području Župa Dubrovačka. I kad onda možemo očekivati taj vaš obračun sa taksistima? Da će već sada smo počeli s tim. Tek smo sad u biti izdali sve dozvole, tako da ćemo do proljeća isto tako bit će u potpunosti uveden red i u tu djelatnost i nećemo više trpiti bilo kakav bezobrazluk na ulicama i kaubojsko ponašanje. Onda nema straha od sezone kiselih hrastavaca. Znamo da će nama medijima biti zanimljivo kad vidimo vaše prepirke. Jednu stvar ste također najavili, očekivali smo iskreno da će se to već dogoditi, to je kupnja Village Ingrije. Gdje je zapelo? Nije zapelo, dakle grad Dubrovnik je uredno poslao zahtjev Ministarstvu imovine. Sa ministrom se razgovarao i prije dva dana, oni su pripremili ugovor, još ga nešto usklađuju, nekakve male segmente, tako da vjerujem do kraja ovog mjeseca da bi mi mogli kupiti Village Ingriju, potpisati ugovor i onda preuzeti kontrolu nad navedenom vilom. Drago mi je što smo to uspjeli dogovoriti, jer naime jasno je da je kojim slučajem vila išla na javni natječaj, brojni su bili zainteresirani, postigla bi sigurno visoku cijenu, ali bi automatski postala nečiji privatni objekt koji bi bio zatvoren od očiju javnosti. Je li 17 milijuna kuna cijena? 17 milijuna kuna je procijenjena vrijednost. Što se tiče namjene, u ovom trenutku nismo još definirali jasnu namjenu. Ono što želimo da ona bude jednim dijelom u potpunosti otvorena za javnost, da ona bude, ima i kulturni javni sadržaj, ali eventualno razmišljamo i o mogućnosti da ona ima i ugostiteljski karakter kako bi i vraćala ovaj dio od 17 milijuna kuna. Također da ćemo je na upravljanje tvrtki Baština d.o. koju sada razvijamo, oni će u budućnosti, odnosno već sad su krenuli sa upravljanjem Lazareta, tako da onda kroz tu tvrtku ćemo upravljati svim tim važnim imovinom koju možemo oploditi financijski u budućnosti. Hoće li onda oni odlučiti što će se tamo sve odvijati? Zajedno ćemo odlučiti, uključit ćemo i gradsko vijeće, nemojmo isključivati gradsko vijeće, ja ga smatram iznimno važnim segmentom u političkom životu grada Dubrovnika. Kad imate većinu, je onda lakše. Pa i da nema većinu, ponovno je gradsko vijeće iznimno važno. Neke teme ne moraš ni stavljati na gradsko vijeće, ali ja inzistiram na tome da ih stavimo tako da ljudi znaju što se događa u gradu. Ponovo vučem paralelu prema nekim drugim gradovima i općinama. Mi sad imamo 5 sjednica gradskog vijeća, neki nisu imali ni 2. Dakle, jasno je, intenzitet sjednica gradskog vijeća se nije smanjio u odnosu na većinu u gradskom vijeću, već želimo apsolutnu uključenost gradskih vijećnika. Znam da naši sugrađani gledaju putem TV ekrana sjednice gradskog vijeća, da ih to interesira i zbog toga one i trebaju biti tako često. Evo, najavili ste već sljedeću. Prije nekoliko dana na konferenciji za medije ste rekli 6.11. da će biti sjednica. Glavna tema rebalans proračuna, samo nam izdvojite poneki projekt koji je u to uvršten. Pa najvažnija tema je, kao što ste rekli, rebalans proračuna. Ne možemo mi puno napraviti do kraja godine, obzirom da su ostao jedan mali, kratki period, ali dio stvari možemo pokrenuti. Dakle, ono što želimo prije svega osigurati određena sredstva za kupnju uređaja za mamografa za opću bolnicu Dubrovnik. To je iznos od preko milijun kuna koji nam je iznimno važan. Nadalje, tu je uključena i projektna dokumentacija za sve one projekte koje smo započeli, za koje treba osigurati financijska sredstva poput Respect the City.
pa onda projekt koji treba obuhvatiti cijelu analizu i buduću izgradnju sportske infrastrukture. Dakle, sve ono što je iznimno važno za grad Dubrovnik, kotarski izbori koji nažalost neće moći biti u ovoj godini zbog kratkog vremenskog zakonskog roka, ali će biti u siječnju iduće godine. Ono također što smo obećavali u kampanji, a to je činjenica da uvodimo novi kompjuterski sustav, financijski kompjuterski sustav koji će biti moderan i koji će omogućiti da i građani grada Dubrovnika putem online sustava mogu vidjeti što to plaća grad Dubrovnik na dnevnoj razini. Dakle, to su svi oni projekti koji su uključeni u ovaj proračun, ali ponavljam, to je kratko vremensko razdoblje. Najvažniji proračun je onaj za 2018. Odmah krećemo u izradu. Pristupili smo mu na dvije razine. Dakle, prvo smo definirali ključne projekte koje želimo realizirati u 2018. godini. I onda oni su baza i na osnovu njih granamo dalje. Ovaj put će biti razlika u odnosu na sve dosadašnje proračune, jer će ovaj biti planiran osim na godišnjoj razini i na mjesečnoj razini. I prihodovno i rashodovno, tako da se može pratiti i jedno i drugo i u svakom trenutku znamo gdje smo. Dakle, građani će imati uvid u sve. Građani će imati uvid. To će se brzo realizirati. U budućnosti, dakle, i sa izradom nove web stranice za koju smo također predvidjeli sredstva, spajanje sa ovom novom aplikacijom, građani će jednostavno moći pratiti izvršenje proračuna grada Dubrovnika, a u novom 2019. godini će moći sudjelovati i u participativnom budžetiranju proračuna, dakle moće sami predlagati određene projekte na koje će se grad onda očitovati pozitivno, negativno, ovisno o imovinsko-pravnom stanju. Imamo problema sa imovinskim pravnim odnosima, naime gdje god krenemo da ćemo nešto raditi, projektirati, pojavi se problem vlasništva ili je zemlja u povratu ili je zemlja u vlasništvu Republike Hrvatske i tako dalje. Međutim, evo i sa tim dijelom rješavamo. Riješili smo pitanje vrtića u Komolcu. Uskoro ćemo od Ministarstva državne imovine dobiti zemljište za vrtić u Komolcu. Također tamo planiramo odmah u neposrednom blizini Bočarsku dvoranu. To su sve projekti koji će započeti u idućoj godini. Evo, spomenuli ste ranije tu sportsku infrastrukturu, rekli ste za dokumentaciju, novcima još u rebalansu. Dakle, u proračunu za iduću godinu bi trebalo biti predviđeno malo više sredstava za to. Puno ste dječjih igrališta sad predstavili i na Nuncijati i u okolici samoga grada. Što je onda sa tom sportskom infrastrukturom? Jesu tu ti imovinsko-pravni odnosi koje spominjate? Pa u Gospinom polju imamo problem imovinsko-pravnih odnosa. Tamo trebamo otkupiti dio zemljišta od privatnih vlasnika, a dio zemljišta trebamo otkupiti od biskupije i na tome radimo. Smatramo tu zonu športsko-rekreacijskog centra Gospino polje izvanrednu i tamo treba osigurati i parkinge, tamo treba osigurati i budući bazen i budući stadion nogometni. Sve ono što je bitno našemu gradu može biti na tom mjestu, dvije polivalentne dvorane. Međutim, to će pokazati, jasno je, studija i analiza. Mi imamo problem imovinsko-pravni na Lapadu, dakle na tom igralištu gdje je samo trava naša, a sve drugo je u povratu imovine i to je uistinu problem i taj dio sad uhvatili smo se u koštac i rješavamo i to. Da, međutim, gospod Krapović, kad je bio u emisiji, predložio da čak i to i taj sam stadion bude u Gospinom polju, jer u Lapadu možda i nema dovoljno mjesta. Vidjet ćemo što će pokazati te projekcije i načina kako će tu analiza i ljudi koji su iz struke. To bi se trebalo biti skoro gotovo, kroz par mjeseci. Pa to bi kroz 3-4 mjeseca trebalo biti gotovo i to će nam dati jasan smjer razvoja sportske infrastrukture. Ono što mi želimo izgraditi u nadolazećoj godini sportsku dvoranu u neposrednom blizini gimnazije. Dakle, opća gimnazija Dubrovnik je ishodovala dozvole, sve potrebne građevinske dozvole za izgradnju sportske dvorane, ali ta sportska dvorana vrijednosti 22 milijuna kuna, oni nemaju novca za to, nema novca ni županija. Mi smo spremni izgraditi to, financirati to, ali da u terminima kada se ne koristi dvorana, ona bude na upravljanje javne ustanove Športski objekti. Što smo s time dobili? Dobili smo prvo da smo dvije škole, turističku i ugostiteljsku, i osnovnu
orijentirali u tu sportsku dvoranu. Samim tim smo rasteretili sportsku dvoranu u Gospinom polju, osigurali dodatne termine tamo, a ovdje ćemo dobiti nove termine u popodnevnim satima sa kojima će upravljati javna ustanova športski objekti. Župan se usuglasio sa navedenim i to je jedan od velikih projekata koje planiramo pokrenuti u idućoj godini. Otprilike u idućoj godini planiramo pokrenuti projekata vrijednih oko 99 miliona kuna i zato ćemo se morati kreditno zadužiti. Jer vrlo često smo slušali kako je naš grad bogat grad, uspješan grad i tako dalje. Ali kad vi krenete, kad krenete u analizu potreba grada, infrastrukture, onda se morate kreditno zadužiti. Dobro, rekla sam, obećala sam zapravo da ćemo se dodirnuti i sanitate i vodovoda. Kako je stanje sad s time? Vi ste, kad ste došli na vlast, spomenuli smo i to, napravili određene revizije. Više se spominjala ona od sanitate za vodovod, ste rekli da je zadužio zapravo i grad i Hrvatske vode. Jednostavno da je tu jedan ogroman milijunski iznos. Jeste li već podnijeli neke prijave? Što se tiče sanitata, dakle, interna revizija grada Dubrovnika provela u potpunosti analizu poslovanja tvrtke Sanitat. Ona je završena i sukladno mojim zakonskim obvezama, kako me upozorio osoba koja je zadužena u gradu za nepravilnosti, dakle pravnik, ja sam imao dužnost podnijeti prijavu protiv osoba, odgovornih osoba u Sanitatu, Državnom odvjetništvu i Ministarstvu financija. Što sam ja uredno i napravio. Što se tiče vodovoda, još uvijek nije gotova revizija, dakle, obzirom da stalno izlaze novi dokumenti, novi problemi, građevinski radovi koji su plaćeni, a nikad nisu izvršeni, tako dalje. Brojni su problemi uistinu u vodovodu, nevjerojatan je financijski aspekt, što se sve to dogodilo u 2 godine, zbog čega se to dogodilo, ne znam, je li zbog neznanja ili htjenja, to je pitanje, ali činjenica je da je vodovod penaliziran od strane Hrvatskih voda za 16 miliona kuna, dakle za značajan iznos. Samo od Hrvatskih voda je grad izgubio 16 miliona kuna na tim projektima. A da ne govorim sve one projekte koji su izmišljeni, plaćeni i nikad nisu napravljeni. Dakle, uistinu se radi o ozbiljnim radnjama koje su stvarno zabrinjavajuće. Bila je zanimljiva jedna situacija kad ste vi zapravo prozivali bivšeg direktora sanitata, vratila sam se malo na sanitat, a on se u isto vrijeme hvali na Facebooku tom revizijom koja zapravo nije pokazala ništa ilegalno, ništa što je izvan nekih pravila. Sad, koja je tu istina? A čujte, je li ilegalno ili nije? Ja ću samo reći jedan primjer. Dakle, projektant je napravio projiciranu cijenu nadogradnje zgrade sanitata koja je bila određeni financijski iznos. I onda je direktor svojevoljno taj iznos prilikom postupka javne nabave povećao. Primjerice, s 2 miliona kuna on je rekao raspišite na 3 miliona kuna. Sad karikiram cifre, ne govorim točne cifre, jer u ovom trenutku ne znam, ne mogu se sjetiti točno o kojim se iznosima radilo. A onda sama ta javna nabava, odnosno sama vrijednost tih radova skoči višestruko. Samo to da je bilo. I ništa drugo, postavlja se pitanje s čime se čovjek hvali. Možemo li onda očekivati neka uhićenja? Sad, kakiramija, ja nisam, malo smo ovako nadahnuti niti sam, događanjima. Pa. Niti sam policija, niti sam Državno odvjetništvo, niti sam USKOK, ali moram reći da je ja bio zabrinut da sam radio takve radnje koje su potpuno netransparentne, radnje koje su oštetile grad Dubrovnik. Jasno je da se i projektanti, i arhitekti i svi skupa ograđuju od tih cifra koje su se događale tamo i čak vidim i da i neki bivši djelatnici, odnosno sadašnji djelatnici sanitata su se ogradili od takvih radnji i takvih postupaka koji su bili potpuno netransparentni, a o razini konzultantskih usluga koje su plaćene. Pa to je nešto nevjerojatno. O činjenici da su imali određenu dokumentaciju, pa su isto tu dokumentaciju prosljeđivali konzultantima koji bi sve to naplatili, a vratili onu istu dokumentaciju koju su dobili. Dakle, ja bih bio sve samo nesretan sa takvom situacijom. Dobro, čim spomenemo sanitat, nekako automatski ide misao i na sam azil o kojem su brinuli donedavno.
Žarkovica azil, to je bila jedna od vaših prvih obećanja da ćete riješiti tu situaciju. Naišli ste na probleme vezano za lokaciju. Sad ćete obnavljati ogradu. Što to znači? Dakle, godinu dana sigurno se neće napraviti novi azil. Pa jasno, u ovom trenutku dok kupimo zemlju, dok promijenimo urbanistički plan, dok ishodujemo potrebne dozvole, da azil ne može biti gotov u godinu dana. Istovremeno imamo iznimno loše stanje na Žarkovici. Dakle, osim ograde koja se nalazi u lošem stanju, kućica koja je više gotova pa ne postoje, odnosno raspale su se u potpunosti, činjenice da u azilu dobivaju psi lošu hranu od koje se razbolijevaju, sve su to nekakvi elementi koji zvone na uzbunu. Činjenica je da u biti tim azilom rukovode volonteri na volonterskoj bazi i nema tu nikoga zaposlenog itd. Dakle, grad Dubrovnik ne može stati sa strane i gledati to jednostavno tako i zatvarati oči pred tim. Stoga smo mi pod broj 1 sanirali neke dugove iz prošlosti vezane za hranu. Pod broj 2 kupili 50 kućica, kvalitetnih kućica, naručili još 50. Dakle, 100 kućica, što će biti dovoljno za broj pasa koji se nalazi u azilu. Pod broj 3 krećemo u promjenu hrane. I to ona hrana koja će biti prihvatljiva psima, odnosno od koje se neće razbolijevati. Dakle, oni ne traže puno, samo da je, samo da je prava hrana prava. I posljednje su ograde. Dakle, ograde treba sanirati, pripremiti, urediti da ne bi psi bježali vani sa područja Žarkovice i to će sve skupa trajati do trenutka dokad se psi ne presele u novi azil. Je li ta lokacija onda definirana sigurno u Dubrovačkom primorju ili još uvijek razmišljate? Pa to je jedna od lokacija o kojima razmišljamo. Najvažnije i ključno je postići suglasje sa stanovnicima koji žive u neposrednom blizini. Kad to uspijemo, onda ćemo obavijestiti o točnoj lokaciji. Međutim, vjerujem kako je lokacija potpuno neškodljiva za bilo koga, kako je ona dobra, kako je kvalitetna i kako će osigurati ono što je grad morao davno napraviti, a to je dobar, kvalitetni azil o kojem će u budućnosti skrbiti sanitat kao društvo koje je i namijenjeno da bi skrbilo o tim stvarima. Još jedna tema je dosta ovako obilježila ovo vaše dosadašnje razdoblje kao gradonačelnika, to je odnos sa Excel za nekretninama. Vidimo puno dopisa između vas i gospara Ruskovića. Jeste li se čuli možda telefonski? Jer je nešto urodilo plodom? Hoće li Excel za nekretnine napokon plaćati u koncesiju nad žičarom ili je još uvijek to neodlučno? Čujte, moram biti iskren da sam uistinu mislio da ćemo se brzo dogovoriti. Ja sam bio spreman i o tome sam razgovarao sa vijećnicima i odstupiti od broja godina, ustuknut u odnosu na nekakve prijašnje razgovore i reći ok, ako je 10 problem, ajmo mi na 30. Za istu, naravno, koncesijsku naknadu. Međutim, mislim da oni se nikad nisu željeli dogovoriti. Na kraju to ispada tako. Da smo mi rekli 50, oni bi opet našli neki razlog za problem. Dakle, ono što je ključno, oni ne žele plaćati koncesiju. I na taj način zloupotrebljavaju državu i građane grada Dubrovnika. Čovjek se umori malo od ljudi koji samo misle na sebe i svoj osobni profit, a istovremeno prolaze pokraj svojih sugrađana, žive u ovom gradu, gledaju djecu, gledaju umirovljenike, gledaju sve one potrebne i nije ih brige. I kad sam vukao paralelu da vidim koliko to novaca su do sada trebali platiti gradu, to bi sa ovom godinom bilo negdje 29 miliona i 800 tisuća kuna. Čujte, 29 miliona i 800 tisuća kuna, mi smo puno toga mogli napraviti sa tim. Dom umirovljenika u Gružu je mogao biti gotov. Mogao je biti opremljen, ljudi su mogli biti sretni i zadovoljni. A nemojmo zaboraviti da upravo su ti umirovljenici odvajanjem svojih novaca gradili primjerice Atlas kojega je kupila obitelj Lukšić, kojega je kupila za manji novac nego što košta koncesijska naknada. E sad, hoće li vas vaše ministarstvo, kažem vaše zato što je vlada HDZ-ova, poslušati Ministarstvo financija i nešto učiniti po tom pitanju, jer zapravo od njih očekujete da obustave njihov rad? Pa mene ne treba niko slušati, nego samo treba poštivati zakone Republike Hrvatske. Dakle, ja neću odustati od činjenice da ćemo naplatiti koncesiju, naplatit ćemo je u punom iznosu od 15% i od toga odustati nećemo. A istovremeno iskoristit ćemo sve pravne elemente da ih natjeramo da plati. Međutim, nevjerojatno je da se na takav način moramo razgovarati sa vlasnicima od kojih predstavnici su stanovnici grada Dubrovnika.
pa ja ne mogu vjerovati da toliko malo trebaš voliti ovaj grad, pa da se ne trudiš pomoć, riješiti pitanje, riješiti sve. Evo sada hoćemo obilježiti 25. obljetnicu oslobađanja, odnosno deblokade juga Hrvatske. Srđ je simbol obrane i svega onoga. Što bi bila žičara bez srđa? Što bi bila žičara bez pogleda na ovaj povijesni grad? Ako oni do sad nisu slušali zakon, zašto bi sad počeli? Mi ćemo konstantno vršiti pritisak, pa će, vjerujem da će institucije pravne države raditi svoj posao, pa nek institucije pravne države uhvate one ili kazne one ili sankcioniraju one ili već što trebaju, radi sa onima koji ne žele plaćati. Jer što bi bilo da vi ne želite platiti svoju obvezu za struju? Isključili bi vam struju ili ja za vodu. Meni bi isključili vodu. Oni ne plaćaju koncesiju i voze. Uvijek to ne može. Lijepo kažu da velikim igračima sve lakše prolazi. Ali mi ćemo im dokazati da u gradu Dubrovniku ne može tako, da će ovdje slomiti zube, jer ovdje sa nama se tako igrat neće. Kako bismo završili emisiju, ipak u nekom vedrijem tonu, ovako ću vas pitati. Vidjela sam da ste obilazili i malo domova umirovljenika, bili ste i na dječjim igralištima. Što vam se za sad čini, koji vam je najdraži dio posla? Najdraži dio posla? Pa najdraži dio posla je upravo taj susret sa građanima, razgovor o svim onim temama, i pozitivnim i negativnim, i lijepo čuti nekad napadno, je tako? Pa to je, mislim, realno očekivano. Dakle, ja sam rekao u trenutku kad sam preuzeo mjesto gradonačelnika, preuzeo sam probleme. Jer tu sam samo da rješavam probleme. Kad riješim jedan problem, idem dalje. Rješavam drugi problem. Dakle, 4 godine rješavanja problema. Međutim, ono što moram reći za grad Dubrovnik, lijepo je biti gradonačelnik grada Dubrovnika i to je uistinu prepoznato. Gdje god dođeš, svak zna za Dubrovnik. Evo sad sam bio u Briselu i predsjednik Europske komisije Antonio Tajani me odmah došao, pozdravio, rekao kako je Dubrovnik jedno od najljepših mjesta na svijetu za njega. Predsjednik Europske pučke stranke, također Manfred Weber. Dakle, Dubrovnik je svjetski poznati grad i lijepo je biti gradonačelnik takvog jednog grada. S ovim ćemo i završiti. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama na poziv. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije.